Kad ste imali sad prilike malo i čuti i vidjeti, današnji ovaj povod je bilo da malo govorimo o programu Ministarstva znanosti i obrazovanja o povratničkom radnom mjestu. To je program koji sad već nekoliko godina je nekako živ, a na Institutu Ruđera Bošković, zbog toga da smo stvarno imamo veliki dio međunarodnih znanosti na institutu, to je program koji smo mi stvarno bili smo jako zahvalni za program i stvarno smo išli koristiti do maksimalno. Jer imamo priliku vidjeti na licu mjesta kako funkcionira mjera poticanja izvrsnosti u znanosti. Vi znate da sam ja isticala u protekle 3 godine 4 ova reformska procesa. Dva su možda bila više praćena jer su bile vezane uz reformu u općem obrazovanju, strukovnom obrazovanju, a možda nam je malo ispalo iz fokusa da će ova izvrsnost u znanosti, iako smo mi na tome ustrojeno radili. Posebno kolega Tome Antičić, koji je državni tajnik i ranije naravno bio ravnatelj ovdje na Ruđeru. Što zapravo znači izvrsnost? Izvrsnost znači da ste međunarodno konkurentni, jer ne postoji nacionalna znanost koja nije međunarodno prepoznata, pogotovo to vrijedi u prirodnim znanostima bez daljnjega, ali treba jasno vidjeti da se mi kao država moramo pozicionirati ne samo da čuvamo znanstvenike i znanost koja je u Hrvatskoj, nego da stvarno budemo aktivni u tome da privlačimo da se ljudi vraćaju u Hrvatsku, pogotovo izvrsni znanstvenici, a ta mjera je takva, ali da privlačimo i strane znanstvenike da budu u Hrvatskoj. Mi smo zapravo ovu odluku koju smo nazvali odluka o znanstvenicima povratnicima, jer ranije već bilo pokušaja da se zapravo motivira znanstvenike da se vraćaju u Hrvatskoj, u kolovozu 2018. godine koncipirali na način da stvarno idemo za time da vratimo one koji su najbolji, koji su primjerice radili, studirali, doktorirali na najboljim svjetskim sveučilištima, koji su unutar top 300 na šangajskoj listi, što je izvrsno, ili imaju neke važne projekte. I drago nam je da imamo stvarno dobar odaziv, jer 27 radnih mjesta u tom smislu smo mi u manje od 2 godine uspjeli osigurati. I drago mi je da sad evo danas i Morana, Ignacija i Anja su ovdje s nama kao korisnice tih poticaja.